film Sjećam se prvog poljubca. Akorde možete pronaći na stranici gitare.info po domaći izvođače film. Tako da ne gubimo vrijeme na akorde, idemo na ritam odmah. Ritam je jednostavan, ide dole, dole, gore, gore, dole, gore. Znači imamo ovaj ritam, možete uzeti gitaru i pratiti zajedno sa mnom. Ok, imate to? Ok, već sam to obradio drugim lekcijama, pa možete pogledati na drugima, dosta često se koristi ritam. Dole, dole, gore, gore, dole, gore. Nije baš da odgovara ovoj pjesmi, ali dobro će se poklopiti za početnike. Ok, idemo odsvirati to. Pa kreće. Sjećam se prvog poljubca, samo on je bio sladak. Sjećam se prvog dodira, samo tada sam drhtao. A onda su nestala osjećanja. Ne osjećam ništa, samo se sjećam. Imao sam 100 i tako dalje. Znači drugi dio ponovimo pjesme isto. I sad na refrenu. Na refrenu samo imamo znači drugačije malo izmjenu akorda i to je to. Uglavnom koristi se tehnika koja se zove štopanje žica ili na engleski se zove čok. Tako. Meni tako lijepo zvučalo, pa možete i vi tako. Ako nećete, možete nastaviti gore, dole, gore, onaj ritam već koji sam objasnio. Tako i to će vam isto odgovarati. Uglavnom na refrenu ide ovako. Dao bi milijardu dinara za jedan sekund prvog poljubca. Vjeruj, nema života od sjećanja. Dao bi milijardu dinara za jedan sekund prvog poljubca. I to je to. Još nešto sam vam htio reći, znači sve to možete isto svirati u bare akordu, tako da vam bude lakše štopanje, a bare akord na C se radi tako da prvih 5 žica ulovite na trećem polju, a na petom polju imate drugu, treću i četvrtu žicu i njih pritisnete s ovim prstom, znači to ovako izgleda. Ja sam sklonio sad srednji prst, to možete vidjeti točno, znači tu, ali inače lakše kako ga pozicioniram gore, znači ovako. I onda se svira tako i dobijemo tako. Znači isto tako može. Vjeruj, nema života od sjećanja. Dao bi milijardu dinara za jedan sekund prvog poljubca. Isto zvuči. Znači možete koristiti tajce ili možete tajce koristiti iste. Hvala lijepo. Do iduće lekcije. Bog.